Interesuje me ako žena trudna ode na hađ i samim tim postane hađinca. Da li i dijete koje je bilo u njenom e, stomaku dobiva zvanje hađi? Interesantno pitanje. Žena je trudna, otišla na hađ, vratila se s hađa. Da li je, znači ona je hađinca, da li je dijete, da li je dijete iz stomaka hađa? Nas to ne treba interesovati. Nas treba interesovati nešto drugo, a to je dijete koji je rođeno rođeno dijete, ali nije punoljetno koji obavi hadž. Hoćemo li ga mi zvati hađa ili nećemo, to je uopšte manje bitna stvar, ali takvo dijete kada postane punoljetno, njemu je i dalje obaveza da obavi hađ kao petni temelj islama. Ne govorimo o djetetu uopšte u utrobi, govorimo o djetetu koji je znači maloljetno 7, 8, 9 ili 10 godina dijete otišlo sa svojim roditeljima na hađ i vratilo se obavilo potpun hađ, to dijete kada postane punoljetno, opet mu je obaveza da ode i da obavi onaj takozvani hađ islama. Jer znači, temelj islam se temelji na pet stubova. Jedan od tih pet stubova jeste hađ, ali kada? Kada insan postane punoljetan. Tako da insan kada bi obavio hađ maloljetan, kažu učenjaci njegov hađ je primljen, imat će nagradu za to, ali onaj obavezni hađ tek nastupa kada postane insan punoljetan.